Satnam. Danas ćemo se upoznati sa jednom od najmoćnijih vježbi u Kundalini jogi. Ona je samostalna vježba, ali je dobila status krije baš zbog toga što u sebi sadržava sve elemente cijele jedne krije koju radimo kao cijeli set. Ova krija zove se Sat krija. Jogi Bhajan je rekao da kada bi se sva njegova znanja izgubila i ako bismo odlučili samo jednu kriju raditi do kraja života, možemo raditi Sat kriju. Zašto? Zato što su njeni benefiti nevjerojatni. Ako radimo samo jednu vježbu na dan, koju možemo raditi od jedne minute čak do 11 minuta ili 31 minute, ali nemojte s tim eksperimentirati, jer to je već za ljude koji dugo prakticiraju i Sat kriju i Kundalini jogu. Sasvim je dovoljno 3 minute dnevno. I to je sve. 3 minute ove jedinstvene krije, ove jedinstvene vježbe može učiniti nevjerojatnu transformaciju u vašem životu. O tome koliko su njena djelovanja čudesna i koliko ih mnogo ima, ne možemo sve ispričati jer nemamo dovoljno vremena, ali ukratko njeno osnovno djelovanje je da djeluje na donji trokut čakri. To su donje tri čakre koje imaju veze sa našim svjetovnim životom, sa našim najranijim djetinjstvom. Kundalini yoga nas podučava da ako želimo doći do razine viših čakri, posebno krunske čakre, moramo izbalansirati donje tri. To je kao temelj kuće. Kada gradite kuću, morate imati čvrste temelje. Znači, donje tri čakre su upravo ti temelji. Uostalom, one su vezane za mnoge situacije u našem životu koje nas također mogu spriječiti da dosignemo višu svjesnost. Vezane su za najranije osjećaje koji se mogu pojaviti čak i još kada smo bebe u maternici, ali isto tako za neke utiske iz najranijeg djetinjstva. Tako da vježbajući ovu kriju možemo se osloboditi kojekakvih fobija, možemo riješiti te traume koje smo imali kao djeca ili u najranijoj dobi. Ona je fantastična za balans seksualne energije, zato što snažno djeluje na drugu čakru, znači povećava kvalitetu vašeg seksualnog života. Također usmjerava tu seksualnu energiju prema višim čakrama ako je potrebno u slučaju da je taj disbalans u nekom suprotnom smjeru. Snažno budi kundalini energiju u prvoj čakri i onda se ona penje skroz do gornje čakre. Možemo reći da gotovo većinu benefita koje možemo raditi sa drugim krijama kao jednom cijelom serijom, ako nemamo dovoljno vremena, možemo napraviti samo sa ovom krijom. Također ju možemo sjajno kombinirati u neke druge setove, ali je važno naglasiti da onda uvijek ona bude na kraju svakog seta. I još jedna vrlo važna napomena, vrlo važna, koliko radite Sat kriju, toliko obavezno ostanite u šavasani, legnite na leđa, odmorite se kako bi njeno djelovanje bilo u potpunosti apsorbirano. Ako ju radite jednu minutu, ostanite najmanje jednu minutu odmarati ili dvije minute ili tri. Više možete, manje ne. Kako radimo Sat kriju? Kao i na početku svakog seta, kundalini seta, otpjevat ćete uvodnu mantru tri puta Ong Namo Guru Dev Namo ili odrecitirati. A onda sjednemo na pete. Ako imate osjetljiva koljena, možete staviti ispod jastučić. Za ljude koji ne mogu nikako sjediti na petama, postoji mogućnost i da sjede u poziciji prekriženih nogu. Zatim stavimo ruke iznad glave, isprepletemo prste, doslovno ruke grle uši.
Kaži, prsti su prema gore, žene lijevi palac stave preko desnog, a muškarci desni preko lijevog. Govorit ćemo, izgovarat ćemo mantru sat nam, sat nam. Kada kažemo sat, povučemo dijafragmu prema unutra. Kada kažemo nam, otpustimo. Sat nam. Ovdje je važno napomenuti da dah nije bitan jer on dolazi sam po sebi, dolazi spontano. Danas ćemo raditi sat kriju jednu minutu, a vi ju možete raditi 3 minute u početku, a onda svakih tjedan, dva povećati za 1 minutu dok dođete do 11 minuta. Također je sjajna preporuka ako želite odraditi ciklus od 40 dana. Ispružimo ruke prema gore nakon što smo odrecitirali mantru Ong Namo Guru Dev Namo. 1 minuta. Sat nam, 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 sat nam. Samo nastavite. I važno je da ste potpuno mirni i stabilni, samo radi dijafragma. Stisni, opusti. Stisni, opusti. I to nježno. Ne treba forsirati. Stisni, opusti. Stisni, opusti. Stisni, opusti. Sat nam. I na kraju kada završimo, duboko udahnemo iz baze kralježnice osjećajući energiju sve do vrha glave. Zadržimo dah. Izdahnemo osjećajući energiju duš kralježnice. A onda stisnemo mišiće perineuma. I osjetimo kako se energija penje iz baze kralježnice sve do vrha glave. Ponovo duboko udahnemo. I izdahnemo. Umirimo se u sjedećoj poziciji ili ležeći onoliko vremena koliko smo radili sat kriju. Hvala vam. Sat nam.